Ja predlažem odmah, ako se slažete sa dnevnim redom, ima neko nešto protiv. Ja predlažem radno predsjedništvo u sastavu dr. Petar Vučić, predsjednik Akademije, Nada Landeka, koja će ujedno predlažem za vodi zapisnik, i Vladimir Bilonić. Slažete se? Onda pređemo na drugu točku dnevnog reda, to je svečano uručivanje testimonija HAZU, to će napraviti naš predsjednik, gospodin dr. Petar Vučić. Hvala lijepo, gospodin. Evo, došao je taj svečani dan. Vi, kako vidite, odvijeća se ovaj naš skup danas u dva dijela. Prvi dio je sjednica HAZU D i svečano uručivanje testimonija kolegama koji do sad nisu primili originale, a drugi dio je osnivačka skupština Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Hrvatske kralj Tomislava. Ja sada pozivam gospodina Ivana Moranovića da primi testimoniju. Dakle, pozivam gospodina Nikolu Dabelića da primi svoj testimoniju. Uzbuđenje. Gospodin Dalibor Lucić. Njega nema, ne znam. Gospodin Cvjetko Leš. Došao naše društvo. Milenko Brkić, njega nema. Dragutin Pavličević, on će doći za kasniće. I Josip Magdić, njega također nema. Dobro. Je li to neko zvonio? Sad prelazimo na sljedeću točku, to je uvodno izlaganje predsjednika HAZU Hrvatske sa prijedlogom donošenja odluke o osnivanju Hrvatske kraljevske akademije. Molio bi doktora Vučića. Hvala lijepo. Gospodo, došao je taj svečani dan. Dame i gospodo. Dame i gospodo. Dvije su, zato umnoženi. Dopustite mi da ukratko izložim razloge osnivanja ove kraljevske akademije. Dakle, posjećajući se i usvajajući Hrvatsku akademiju, akademijsku tradiciju Hrvata izvan Hrvatske, koja siježe sve do u 15. stoljeće sa službenim početkom u 1590. godini i vezano je za ime hrvatskog polihistora Andrija Jamometića i Ivana Viteza iz Srednje. Te, posjećajući se i štujući velikane izrasle iz hrvatskih akademijskih redova izvan Hrvatske, kao što je Bartol Kašić, koji je 1604. napisao prvu gramatiku hrvatskog jezika i hrvatsko-ilirskog jezika, kao i mnoge druge hrvatske velikane znanosti, umjetnosti i književnosti koji su stvarali u inozemstvu. Cijeneći i poštujući doprinos Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti HAZU D u Bazelu u Švicarskoj za pronalaženje, čuvanje, istraživanje hrvatske kulturne, znanstvene, umjetničke i dokumentarne baštine i njihovu promidžbu u svijetu, cijeneći HAZU D-ovo zastupanje hrvatskih državnih i nacionalnih interesa pred državnim i međunarodnim i drugim tijelima u Švicarskoj i diljem svijeta, pritom imajući u vidu posebnu zaslugu gospodina magistra Dragana Kazlada, koje i ovom zgodom posebno zahvaljujemo. Te s druge strane, posjećaju se na veličinu i slavu Hrvatskog kraljevstva za vrijeme hrvatskih narodnih vladara, koja je trajno ostala u kolektivnoj memoriji hrvatskog naroda, kao njegovog najvišeg državopravnog i političkog dosega i moći, te da su moć, slava i suverenitet dosegli vrhunac upravo kad je hrvatski knjez Tomislav okrunjen za hrvatskog kralja i time Hrvatska postala sasvim nezavisna, samostalna i suverena sila ondašnje Europe. Posjećaju se da je slava i veličina tog kraljevstva potamnila 1102. stupajući pakta konventom u državnu personalnu zajednicu s Ugarskom, od kada mu slava i moć konstantno slabi. Posjećajući se na 1409. kad je žarišni dio toga kraljevstva Dalmacija prodana Veneciji,
na turska osmanlijska osvajanja hrvatskih zemalja kada je Hrvatska bila svedena na ostatke ostataka. 1594. relikvije relikvijarum, nekad moćnog kraljevstva, da bi ponovo rasla sve do bitke pod Siskom i Bečom 1683. i 1687. Posjećaju se na 1. siječnja 1527. kad je Hrvatska na Cetinskom saboru priznala za svoga kralja austrijskog cara Ferdinanda, čime je dodatno umanjen suverenitet Kraljevine Hrvatske. Na pragmatičnu sankciju od 6. ožujka 1712. kada je Hrvatska samostalno, bez obzira na Ugarsku, priznala nasljedno pravo Habsburške monarhije na Hrvatsku po ženskoj lozi. Na 1848. o kojoj je hrvatski ban Josip Jelačić za zasluge što je spasio Habsburško carstvo, ali i zbog krivnje što je želio uspostaviti Hrvatsko kraljevstvo jednakopravno s Mađarskom u takozvanom trijalizmu, za nagradu dobio za Hrvatsku Bachov apsolutizam. Sjećaju se na Hrvatsko-Ugarsku nagodbu 1868. kojom je Hrvatskom kraljevstvu dodatno umanjen suverenitet. Na 1918. kada je Hrvatska prijevarom, mimo volje hrvatskog naroda, uvučena u državnu zajednicu SHS, odnosno Jugoslaviju, u kojoj je velikosrpska dinastija Karađorđevića htjela izbrisati svaki spomen i sjećanja na Hrvatsko kraljevstvo i hrvatski nacionalni suverenitet. Na 1939. kada je na sugestiju Velike Britanije i Francuske osnovana Banovina Hrvatska, ali samo kao privremeni državno-pravni improvizorij, mimo Ustava Jugoslavije, a za potrebe stabilizacije velikosrpske tvorevine Kraljevine Jugoslavije. Na neuspjeli pokušaj Hrvata 1941. do 1945. da borbom stvoriti samostalnu i suverenu Hrvatsku državu, što je imalo za posljedicu izvršenje komunističkog velikosrpskog zločina nad Hrvatima na Blajburgu, Križnom putu i poslijeratnom čišćenju Hrvata kao takozvanih unutrašnjih neprijatelja. Na onovinske odluke kojima je Hrvatska ušla u sastav FNRI SVRJ kao entitet bez suvereniteta i uspostavu nad njom komunističko-velikosrpske diktature, a po kojima je ozemlje Hrvatsko kraljevstvo izgubilo svoje povijesne i etničke zemlje, BiH, Srijem, Bačku, Boku Kotorsku na istoku, te na zapadu Metliku, Črnomelj i Vinicu, one su već ranije bile izgubljene, a od 1945. raskrižje s okolnim selima, sela Maridvor, Miliselo i Paunovi selo, te u okolici Buja nekoliko sela. Na 1971. kada je u Karađorđevu Tito za volju velikosrpske civilne i vojne klike na vlasti i radi vlastitog učvršćenja diktatorskog položaja, sve uz pomoć i izdajom KPH, domaće UDBE i KOS-a, slomio Hrvatsko proljeće, Hrvatski nacionalni pokret za slobodu i vlastitu državnost, što je imalo za posljedicu zatvaranje, progon i otpuštanje s posla više od 100.000 Hrvata te pojačano iseljavanje. Na polukonfederalni ustav iz 1984. donijet pod pritiskom traženja hrvatskog i slovenskog naroda za povratom njihovog državnog suvereniteta, čemu je djelomično udovoljeno, ali samo kao privremeni ustupak radi unutarnje i vanjsko-političke stabilizacije Jugoslavije. Na herojsku borbu Hrvata i njihovu pobjedu velikosrpskog agresora u domovinsko-obrambenom nacionalno-slobodilačkom ratu 1991-1995. što je omogućilo stvaranje samostalne i neovisne Republike Hrvatske kao suverene države, ali u avnojevskim geopolitički, geostrateški i geogospodarski neprirodnim i neodrživim granicama. Na činjenicu da je Republika Hrvatska stvorena na političkoj platformi nacionalne pomirbe, koja je zločinački zlouporabljena za potiskivanje nacionalističkih u zagradi patriotskih snaga iz političkog i društvenog života, a koje su u stvari bile osnovni nositelji borbe za nacionalno oslobođenje, ali su tijekom rata, a naročito poslije završetka Domovinskog rata, sasvim potisnute iz svih državnih struktura upravljanja državom i društvom. Na njihovo mjesto došla je koalicija tajkunsko-udbaško-kosovskih struktura, pa se državni sustav izrodio i funkcionira kao klijentelizam i koji dalje uskaču politički ini profiteri i karijeristi za koje se do jučer činilo da su smrtni neprijatelji udbinog komunizma.
Ta tajkunsko-udbaško-kosovska koalicija stavila je svoj privatni interes iznad nacionalnog i državnog, to jest općeg hrvatskog interesa, pa je izvršila pljačkašku predatorsku privatizaciju u dogovoru sa vanjskim čimbenikom zainteresiranim za pljačku, prisvajanje i uništenje gospodarskog, političkog i svakog drugog suvereniteta Republike Hrvatske. Za političku, gospodarsku i duhovnu dezintegraciju hrvatskog naroda, čemu je u potpunosti i uspjela. Pa je ispred njega razvidno da je Hrvatska tijekom posljednjih 1000 godina konstantno gubila suverenitet nad ozemljem Hrvatskog kraljevstva na istočnim i zapadnim granicama, izgubila suverenitet nad polovicom ozemlja i pokrštavanje islamizacijom izgubila polovicu pučanstva, te da se proces gubljenja ozemlja i pučanstva nastavlja, što nebrigom hrvatskih vlasti o granicama i pučanstvu, što agresivnom politikom istočnih i zapadnih susjednih država i nastavkom iseljavanja. Što je sve skupa uzrokovalo da unatoč uspostave tobože suverene Republike Hrvatske nije ni pokrenut proces duhovne obnove hrvatskog naroda, njegove duhovne, političke, kulturne, gospodarske integracije kao neophodnog uvjeta za njegov duhovni i materijalni napredak. Da je nebrigom, profiterskim, pljačkaškim odnosom prema Hrvata izvan Republike Hrvatske došlo do razočaranja i utvrđenja Hrvata izvan Hrvatske od Republike Hrvatske, što najbolje ilustrira njihov slab izlazak, zapravo bojkot posljednjih parlamentarnih izbora i referenduma. Da postojeća akademijska institucija RH, HAZU, odbija primiti u svoje redove veliki broj vrhunskih u svijetu afirmiranih kulturnih, znanstvenih i umjetničkih kadrova Hrvata izvan Hrvatske, od kojih su mnogi rasuti diljem svijeta, a imaju veliku znanstveni ili umjetnički ugled i kapacitet, nego dapače stavlja neprobojne birokratske pa i političke zapreke za njihov prijem u svoje redove. Jer kako je bivša i sadašnja vlast otuđena ne samo od Hrvata izvan Hrvatske, nego i od Hrvata u Hrvatskoj, tako isto od hrvatskog naroda otuđena i hrvatska inteligencija u svim svojim institucijama. U HAZU, Matici Hrvatskoj, Matici iseljenika, Hrvatskom društvu književnika i društvu pisaca. Te da postojećim akademijske i slične organizacije Hrvata izvan Hrvatske nisu umrežene i s Hrvatskom organski povezana radi sinergijskog učinka za sveopću dobrobit kako Hrvata u Republici Hrvatskoj, tako i Hrvata izvan Republike Hrvatske, pa se radi toga nužno nameće potrebiti donijeti odluku o osnivanju i osnovati jednu svehrvatsku nacionalnu akademiju znanosti i umjetnosti, stvaralaštva i istraživanja na području društvenih, humanističkih i prirodnih znanosti i umjetnosti sa sjedištem u Republici Hrvatskoj kao domovini svih Hrvata na svijetu. Jer je nesporna činjenica da su svi Hrvati u svijetu jedan jedinstveni etnički entitet i kao takvi imaju jedinstvenu zajedničku političku sudbinu, pa da je radi uspostave njegova jedinstva na kulturnom, znanstvenom, gospodarskom, umjetničkom, političkom i duhovnom planu, te očuvanja njegovih povijesnih, znanstvenih, umjetničkih i drugih tekovina, kao i očuvanja cjelokupne prostorne, kulturne i jezične baštine, to jest nacionalnog identiteta svih Hrvata u svijetu i državnog suvereniteta Republike Hrvatske, neosporno pristupiti osnivanju Hrvatske kraljevske akademije znanosti i umjetnosti Kralj Tomislav kao jedinstvene sve Hrvatske nacionalne akademije sa sjedištem u Zagrebu kao glavnom gradu svih Hrvata svijeta i o tome donijeti sljedeću odluku o osnivanju te akademije kao i statut kojim se regulira njezin pravni status, ciljevi radi koji se osniva i njezina organizacija. I sad dopustite da pročitam tekst odluke. Osnivačka skupština Hrvatske kraljevske akademije Kralj Tomislav održane 19. ožujka 2012. godine u Zagrebu, sukladno članku 15 Zakona o udrugama, Narodne novine broj 88/1 i 11/2, pod točkom broj 2 dnevnog reda donijela je odluku o osnivanju udruge Hrvatska kraljevska akademija znanosti i umjetnosti Kralj Tomislav. Članak 1. Osniva se udruga Hrvatsko kraljevske akademije znanosti i umjetnosti Kralj Tomislav sa sjedištem u Zagrebu. Članak 2. Djelatnost udruge je organiziranje i koordiniranje znanstvene, umjetničke i drugih djelatnosti
u svojim razredima, znanstvenim i umjetničkim jedinicama, vijećima, klubovima i drugim tijelima i podružnicama Hrvata u Republici Hrvatskoj i povezivanje s istom takvom djelatnošću s Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Primjena znanstvenih i umjetničkih rezultata i njihovo trajno očuvanje sukladno ciljevima koji su pobliže određeni statutom udruga i programom rada udruge, te obavljanje i drugih kulturnih, gospodarskih i sportskih djelatnosti radi prosperiteta i očuvanja nacionalnog identiteta Hrvata izvan Republike Hrvatske. Članak 3. Udruga Hrvatska Kraljevska akademija znanosti i umjetnosti Kralj Tomislav djeluje u Republici Hrvatskoj kao i među Hrvatima izvan Republike Hrvatske sukladno članku 7 i 8 statuta udruge. I članak 4. Ova odluka stupa na snagu danom donošenja, a primjenjivat će se od dana upisa u registar udruge kao kod nadležnog gradskog ureda u Zagrebu. Sada molim da se izjasnimo jer se ova odluka prihvaća. Da, ja zahvaljujem doktoru Vučiću na njegovom izlaganju, mislim i stavljamo to na glasanje, evo kao što vidite jednoglasno glasali, nema niko protiv. Potrebno pljesak za ovaj. Sve dozvolite, prije nego počnemo... Sada bi molio samo doktora Vučića da preuzme Božićev sastav. Da, molio bi, prije nego počnemo raspravu o statutu i još nešto. Na kraju želim još napomenuti da je inicijativa za osnivanje Svehrvatske HZUD sa sjedištem u Zagrebu dao magistar Dragan Hazler, što je već sadržano i u samom statutu HZUD. Inicijativu je objasnio stvarnim nepovoljnim stanjem hrvatske dijaspore i maćehinskog odnosa RH prema toj dijaspori, te slabom povezanošću, zapravo razjedinošću organizacija Hrvata izvan Republike Hrvatske, kao i njihovom otuđenošću od Republike Hrvatske. Takvo stanje šteti hrvatskom narodu, ne samo njegovom identitetu, nego doprinosi jačanju procesa ne samo integracije u zemljama u kojima žive Hrvati, nego pače i njegovoj asimilaciji u te narode. Mi u HZUD u Zagrebu smo s razumijevanjem prihvatili tu inicijativu. Međutim, više nismo mogli konstituirati udrugu pod imenom Dijaspora, jer je zakonom o odnosu Republike Hrvatske s Hrvatima izvan Republike Hrvatske stvoren novi termin, odnosno pojam Hrvati izvan Republike Hrvatske, koji obuhvaća 3 kategorije Hrvata izvan Republike Hrvatske, od kojih su kategorija dijaspore samo jedna od njih, pa smo se odlučili na naznačeni naziv po hrvatskom kralju Tomislavu, u čijem se imenom supstancijalno izražava sve hrvatstvo, jer je za njegovo vrijeme vladavine sve hrvatstvo bilo na okupu. Htio bih reći da je zakon o odnosu Republike Hrvatske prema Hrvatima izvan Republike Hrvatske predvidio 3 kategorije takvih Hrvata. Prvo, oni Hrvati u Bosni i Hercegovini koji su suvereni u toj državi. Drugo su kategorija Hrvati koji u drugim državama imaju pravo nacionalnih manjina i tek treći su iseljeništvo, odnosno dijaspora. Zato mi ni u kom slučaju nismo mogli osnivati HZUD kao sve hrvatsku organizaciju, morali smo je preimenovati. Izražavajući upravo tu želju jedinstva, povezano svih Hrvata na svijetu, na realan, fizički ili pak ostvaren pomoću suvremenih elektroničkih virtualnih sredstava, e-maila, Skype-a i drugo, smatrali smo da ćemo tu želju zajedništva hrvatstva i njegovu veličinu i dostojanstvo najbolje izraziti ako udruzi damo ime Kralj Tomislav. Pritom smo imali u vidu da svaki narod ima onoliko ugleda, važnosti i dostojanstva u svijetu, kao i suvereniteta za koliko se izbori. A mi Hrvati i Hrvatska, kako smo već istakli, bili smo toliko stoljeća ugnjetavani, raseljavani i podcjenjivani i od europske desnice i ljevice.
dok nas je desnica tretirala kao pleme ili najviše kao neki narodić, pod navodnici, narodić, ljevica na čelu sa Marksom i Engelstom tretirala nas je kao reakcionarni narod, pleme koje Mađari ili netko drugi treba asimilirati, uništiti nam nacionalni identitet. U svakom slučaju trebali smo nestati. Taj negativan odnos prema nas zadržala je Europa sve do danas i poslije Domovinskog rata u kojem je hrvatski narod na herojski način očitao svoju nacionalnu samobitnost i državotvornost povijesnog naroda. Isto onako kao što je na podcjenjivačku gestu Lajoša Košuta u Požunu, pokazujući na zemljopisnoj karti, rekao da na njoj nigdje ne može naći Hrvatsku. Ban Josip Jelačić isukao mač i pokazao Košutu granice Hrvatske. To su isto učinili i Hrvati u Domovinskom ratu, pokazali svijetu tko su i gdje je Hrvatska. No, ta Europa nastavlja sa svojom podcjenjivačkom i zločinačkom politikom spram Hrvatske do dana današnjega, što najbolje ilustrira sa zločinačkim osudama Hrvata na Haškom sudu. No, Jelačićeva gesta je više od simbolike. Ona je poziv svim naraštajima Hrvata da trebaju trajno svijet podsjećati na povijesnu veličinu i važnost Hrvatske i njezina kraljevstva, kao i suvremenu nacionalnu samobitnost i državotvornost. Stoga naziv Akademije nije nikakav povijesni anakronizam, nego zahtjev svima i svakome za priznanje i povijesne i suvremene Hrvatske. Osim toga, na simboličnoj razini izrazili smo Akademiju kao znanstvenu, nazvavši je jedno njezino vijeće po svjetski priznatom hrvatskom znanstveniku Ruđeru Boškoviću, a vijeće za umjetnost i književnost po tvorcu hrvatske moderne književnosti Marku Maruliću. Ta tri imena, kralj Tomislav, Ruđer Bošković i Marko Marulić, simboli su naše državne suverenosti i nacionalne samobitnosti, što oni na najbolji način izražavaju. Oni su naša hrvatska državotvorna, znanstvena, umjetnička i književna povijesna vertikala. Osim toga, iako će se cijela udruga baviti pitanjima Hrvata izvan Republike Hrvatske, u statutu smo predvidjeli poseban razred koji će se produbljeno baviti tim pitanjem i objedinjavati sve poslove u svezi s Hrvatima izvan Hrvatske. Isto tako, Akademiju smo nastojali osuvremeniti, pa smo predvidjeli poseban razred za poduzetništvo, jer osim klasičnim pitanjima znanosti, umjetnosti i književnosti, Akademija će se baviti i egzistencijalnim pitanjima kako Hrvata izvan Republike Hrvatske, tako i onih u Republici Hrvatskoj. Akademija želi stvoriti ne samo jedinstvo Hrvata u RH i onih izvan RH, nego i ukinuti otuđenost znanstvenih, umjetničkih i drugih hrvatskih elita od naroda, stvoriti stanje stvaralačkog dijaloga i sinergije između znanosti i umjetnosti i naroda. Na koncu pozivamo sve rodoblje hrvatske intelektualce u Republici Hrvatskoj i one izvan Republike Hrvatske da nam se u ovoj mukotrpnoj, ali domoljubno i nacionalno iznad svega važnoj i korisnoj zadaći pridruže. Hvala lijepa na strpljenju. Gospodo, je razred za poduzetništvo, što Akademiju čini suvremenom znanstvenom institucijom, jer iako će se cijela udruga baviti pitanjima Hrvata izvan Republike Hrvatske, u statutu smo predvidjeli poseban razred koji će se produbljeno baviti tim pitanjem i objedinjavati sve poslove u vezi s Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Isto tako, Akademiju smo nastojali osuvremeniti, pa smo predvidjeli poseban razred za poduzetništvo, jer osim klasičnim pitanjima znanosti, umjetnosti i književnosti, Akademija će se baviti i egzistencijalnim pitanjima kako Hrvata izvan Republike Hrvatske, tako i onih u Republici Hrvatskoj. Akademija želi stvoriti ne samo jedinstvo Hrvata u RH i onih izvan RH, nego i ukinuti otuđenost znanstvenih, umjetničkih i drugih hrvatskih elita od naroda, stvoriti stanje stvaralačkog dijaloga i sinergije između znanosti i umjetnosti i naroda. Osim toga, na simboličnoj razini izrazili smo Akademiju kao znanstvenu, nazvavši jedno njezino vijeće po svjetski priznatom hrvatskom znanstveniku Ruđeru Boškoviću, a vijeće za umjetnost i književnost po tvorcu hrvatske moderne književnosti Marku Maruliću. Ta tri imena,
Kralj Tomislav, Ruđer Bošković i Marko Marulić simboli su naše državne suverenosti i nacionalne samobitnosti, što oni na najbolji način izražavaju. Oni su naša hrvatska povijesna, državotvorna, znanstvena, umjetnička i književna vertikala. Na koncu, Akademija poziva sve rodoljubne hrvatske intelektualce u Republici Hrvatskoj i one izvan Republike Hrvatske da nam se ovoj mukotrpnoj, ali domoljubno i nacionalno iznad svega važnoj i korisnoj zadaći pridruži. Predsjednik i hvala lijepo. To mi dostavi e-mailom, pa ću ja to objaviti na taj svijetu. Može se poznati i Hrvatskom fokusu, ali isto na internetskom. To je opća izjava, to ne mora biti samo na jednom mjestu. Ne, on može na što više. Gospodin Mile Pešvorda ima riječ. U svezi sa ovim završenim priopćenjem držim da bi bilo važno biti točniji, dakle to sve stoji, nego ne održana osnivačka skupština, ne osnovana je. Na osnivačkoj skupštini osnovana je, u smislu vjerodostojnosti, dakle osnovana je na osnivačkoj skupštini. Može biti osnivačka skupština, ali ne bude osnovana, nisu glasovali što. Osnovana je. To je bitno, dakle, osnovana je. Znači dana toga i toga. Osnovana je na osnivačkoj skupštini. To je osnovana je. Na toj osnovano je Hrvatska akademija puni naziv. Ovdje na jednom mjestu gdje se rekao ukinuti, treba onu podjelu, nego nadići. Nadići, dobro je. Nadvladati. A onda nastojanje, ne nastojanje, nego novi koncept, dakle konceptu suvremenog, taj suvremeni koncept koji je gospodarstvo je, ne znam. Evo ti jedan primjerak. Evo i završno možda ovo što će njih, da je izabran predsjednik je taj i predsjedništvo. Jer to su tijela koja su važna i za javnost i za ova tijela tijelo uprave koje nas... Da, može se, mislim, ja evo sad kad je tako, onda su se potpisao kao predsjednik, pa onda se vidi ko je, a ne znam je li cijelo predsjedništvo teško da će oni tiskati sve. Ne, mislim, bitno je reći da je i predsjedništvo, da li i mene... Pa i vi, da je predsjednik. A ti potpisuješ u ime skupštine i ti si ovlašten da ime skupštine i predsjedništva. Šta treba reći? Neko ako hoće to objaviti, onda je dobro da budu imena da se zna pozitivno. Da, ako će objaviti. To je novinarima, znate, novinari uvijek imaju svoje... Treba za javnost, za knjižni i tako dalje, za povijesnu ima svoju težinu na ljudima koji je vode. Ovaj video koji se snima, onda bi trebalo taj tekst ispod videa, onda to sa YouTube-a prenose svi ovi kanali koji video prenose i onda se to raširi pod krug. Ali obavezno ovaj tekst, imena oni koji su u toj... I potpis predsjednik, ti to daješ priopćenju. To je tvoje, dakle, odnosno naše. Ali gospodo, ona treba sad to ispravljati na tekst sutra. A dobro, To ti je u hodu, šta? To može večera. Nemaš